Ovaj velebni hram, povijesna crkva Svetog Marka kraj Poglavnikova dvora na trgu Stjepana Radića u Zagrebu, opet je bio svjedokom događaja koji će biti upisan na jednoj od najsjajnijih stranica hrvatske povijesti. Taj je događaj otvorenje Hrvatskog sabora, prvog u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Od 1918. godine Hrvatska sabornica nije doživjela ovako velikog i značajnog dana. Časni, poštovani, poglaviti, velemoćni, ugledni i plemeniti, mudri i obzirni, ljubljeni i vjerni. Svojim potpisom od 11. veljače 1942. godine broj 802 sazvao sam Hrvatski državni sabor u glavni državni grad Zagreb na dan 23. veljače 1942. godine, uspostavljajući tako u život prastaru Hrvatsku narodnu ustanovu i prastari hrvatski ustavni čimbenik. U vrijeme mira Sabor je onaj čimbenik hrvatskoga naroda koji bogatu i Bogom blagoslovljenu hrvatsku zemlju unapređuje i čini čestitim i uljuđenim domom hrvatskih pokoljenja. U vrijeme ratova, strašnih, dugih, stoljetnih ratova koje je hrvatski narod morao proživjeti, Sabor je na radu obrane imetka, zemlje i života. Vi ste pozvani da ovdje u Hrvatskom državnom saboru poradite za dobro hrvatskoga naroda. Njegovo je najveće dobro danas njegova državna nezavisnost. Radi toga je i najveća dužnost vaša sav svoj rad usmjeriti na to da nakon tolikog vremena teško stečena nezavisna država Hrvatska ostane osigurana za buduća pokoljenja i za sva vremena i da nikada više našom zemljom tuđim ne zagospodari. Neka svemogući spusti svoj obilni blagoslov na vaš rad za čast i za sreću hrvatskoga naroda i za nezavisnu državu Hrvatsku.